Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Gledate Radosnu vijest. Roditelji imaju pravo sudjelovati u odgojno-obrazovnom sustavu njihove djece. Poruka je koja je odjeknula sa stručnog skupa kojemu je okvirna tema bila brak i obitelj u društvu i crkvi danas, a upriličen je za sve vjeroučitelje u školi na području Splitsko-makarske nadbiskupije. U prostorijama nadbiskupskog sjemeništa u Splitu upriličen je stručni skup za sve vjeroučitelje u školi na području Splitsko-makarske nadbiskupije. Okvirna tema stručnog skupa bila je brak i obitelj u društvu i crkvi danas. Naime, željeli smo se uključiti u ovaj dvogodišnji program i treći nacionalni susret hrvatskih katoličkih obitelji koji će se održati ove godine u našoj nadbiskupiji. Normalno je da se i vjeronauke i vjeroučitelji kroz svoje stručne skupove tematski uključe u problematiku braka i obitelji. To smo učinili prošle godine s naglaskom na izazove roditeljstva danas, a evo današnji stručni skup ćemo posvetiti braku i obitelji. Nakon molitve i uvodnog pozdrava, profesorica Dubravka Hrabar govorila je o braku i obitelji pred suvremenim društvenim mjenama. Htjela sam, i to sam čini mi se uspjela i reći, da je obitelj najvažnije društveno okruženje za odgoj i obrazovanje djece i da smo mi svjedoci, živi svjedoci promjena koje se u društvu događaju, a time neminovno i u obitelji. I da treba na određen način pokušati zapravo sa svim snagama boriti se za obitelj. Na kome da se bori za obitelj? Da kako na ljudima koji su sami obiteljski ljudi, koji su to bili. I veliku zapravo ulogu vidim i u školama, vjeroučiteljima i u crkvi. A druga stvar što nekako mi se čini da je važno istaknuti, to je situacija da je danas dosta tendencija da se obitelj razruči sa nekim paralelnim oblicima življenja. Osobno mislim i za ovaj skup je bilo jako važno upozoriti na prava roditelja u odgoju i obrazovanju njihove djece, jer postoje međunarodni dokumenti kojih je Republika Hrvatska strankom, a koji daju roditeljima pravo da utječu na obrazovni sustav u smislu da se njihova volja o odgoju i obrazovanju djece respektira. I to kako? U skladu s njihovim vjerskim i filozofskim, pa čak i pedagoškim uvjerenjima. Toliko o pitanju je li se može nametati nešto u zdravstvenom odgoju, rodna ideologija i slične stvari. Dakle, roditelji imaju pravo utjecati na obrazovni sustav. A naglasila sam svakako što je važno da je škola odgojno-obrazovna institucija. Govoreći o najvećim poteškoćama s kojima se susreću obitelji danas, doktorica Hrabar je naglasila da je to radno vrijeme. Mislim da je radno vrijeme ne samo nedjeljom, nego i kroz tjedan, radni tjedan, gdje roditelji dolaze kasno kući. Dakle, čini se najranije u 4:30, 5, 6, 7. Pitamo se gdje je to obitelj, jer obitelj znači obitavati, znači živjeti zajedno, dijeliti sve. A onda još ako u to uglazbite i nedjelju koja je mnogima i radna, onda doista obitelj je napadnuta s mnogih strana. Kako je biti majka? Pa to je najljepše zanimanje. Ja sam rekla, jednom nekom je pitao bi li mijenjala karijeru kad bi trebala odlučiti, rekla sam uvijek bi se za djecu odlučila. Eto, i žao mi je da ih nemam još, imam samo dvoje odrasle već djece, volio bi da sam imala i pet. O odgovoru crkve na suvremene poteškoće braka i obitelji u svjetlu pobudnice Radost ljubavi govorili su profesorica Jadranka Grmaz i dr. Mihael Prović. Papa baš podcrtava problematiku same pripreme za brak, pa i onda ne samo sama priprema koja traje možda nekoliko mjeseci ili neki predbračni tečaj, ali podcrtava također važnost praćenja mladih obitelji kada stupe u sakramenat braka i to posebno podcrtava vjerojatno i svima nama svećenicima, ali i vjeroučiteljima ili bilo kojim udrugama koje djeluju u crkvi kao laici, da upravo svi zajedno brinemo mladim obiteljima koji kroče jedan novi način života i uistinu im je teško živjeti tu radost obitelji, tada možda počinju prve krize kad se i djeca razbole ili kad oni upadaju u nekakvu obiteljsku krizu, sad žive zajedno, teško je možda nekad plaćati i račune ili općenito živjeti u ovom suvremenom svijetu i upravo papa vrlo jednostavnim rječnikom objašnjava najbanalnije stvari na koji način uistinu se voljeti i živjeti taj brak baš kroz ljubav, jer ljubav se podnosi i zato je uzeo
i tekst Svetog Pavla, hvalospjev ljubavi, u koji na jedan prekrasan način tako jednostavno opisuje naše zadaće kako se ljubiti, kao što to je sam Sveti Pavao poručio. I ovoga puta važan dio stručnog skupa bile su pedagoške radionice. Da su radionice uistinu korisne, te da je biti roditelj nešto najljepše, posvjedočile su nam vjeroučiteljice i vjeroučitelji. Rijetke među njima su veći dio svoga radnoga vijeka provele na porodilnom. Kod mene je malo specifično, ja sam vjeroučiteljica možda 20 godina otprilike, ali 15 godina sam bila na porodilnom jer ja imam veliku obitelj, tako da sam se posvetila njima i sada nakon dugo 13,5 godina punih sam počela ponovno raditi. Tako da jedno iskustvo, malo sam bila u strahu, hoće li to sve ići, hoću li moći i biti majka i vjeroučiteljica i tako, ali uz Božju pomoć vidim da ipak to ide i da svaki dan nekako nosi me ova želja evangelizirati, donijeti Krista djeci kako mojoj, tako i u školi. Kažete 15 godina porodilnoga, koliko djece imate i evo kažite nam kako je biti majka? Pa 15 godina porodilnog, 8 djece. Biti majka je lijepo i gledati svaki dan život. Ja svaki put kažem da gledam to Božje djelo u svojoj obitelji, kako je Bog stvorio 8 života za vječnost, i tako da vidim da dijete je najveći dar. Dijete je najveći dar i mislim, zahtjevi ovog odgajanja i naročito odgajanja u vjeri su veliki i mislim da je jako važno donijeti Krista djeci. Ja sam vjeroučitelj već 8 godina, radim u zadnje vrijeme u srednjim školama, lijepo radim u srednjim školama s mladima, razgovor na životne teme, radim u 2 škole. Inače sam otac male djevojčice već 1,5 dana i to je jedno bogatstvo. Tek kad postaneš otac, zahvalan si svojim roditeljima na svemu onome što si ti pružili tijekom života i koliki su trud unijeli u to sve. Dobrom logistikom, kažem, ništa nije savršeno, ne mora biti sve sređeno, ne mora biti sve na mjestu, ali odrediš kriterije, stigneš sve što je bitno, stigneš. Nisi sve, ali sve što je bitno, stigneš. Majka, ste 4 djece, kako je bi majka? Pa možda ljepše od svega drugog, jer vidiš i blagoslov i tugu, ali najviše radosti. Najviše radosti. Danas se mnogi tuže na financijska sredstva, kako vi uspijevate pokriti sve, je li djeci nešto nedostaje? Pa svakome nešto nedostaje, ne moramo imati sve, ne želim da me novac određuje. Nikad dosta novaca, ali ako me to bude određivalo u životu, onda neću nikad biti sretna. Ne fali ništa i kogod mene zna, zna da se nikada ne žalim. Imaju jedan dostojanstven život, ni previše, ni premalo. Tako da gospodin proviđa, mi radimo, dajemo sve o sebe, moj muž radi. I tako da, mislim, s te strane sve se može. Jedna od najdražih korizmenih pučki pobožnosti je put križa. Vjernici rado posjećaju svoje crkve petkom i mole put križa prateći oslikane postaje križnoga puta. Svoj put križa ove korizme dobila je župa Gospe u Siti u Strožancu. U župi Gospe u Siti u Strožancu prošloga petka splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić predvodio je euharistijsko slavlje i blagoslovio nove postaje križnoga puta, kojega je izradila župljanka magistrica likovne umjetnosti Ivana Bilić-Antičević. Ideja je još postojala kad sam se udala i došla u ovu župu, no međutim tad sam još studirala, nisam se osjećala dovoljno kompetentno da bi mogla to ostvariti i tako napraviti. Prvotna misao je bila jedan skroz drugačiji stil od ovoga, bio je to jedan malo brutalan i krvav hiperrealizam i onda smo malo razmatrali i gledali s obzirom na prostor crkve, na župu i na vjernike i nekako smo u razgovoru shvatili da bi se trebali okrenuti nekom drugom stilu. I onda se to razvijalo. Prve skice i prve slike nisu ni približno izgledale kao ove sada. To je jedan cijeli proces koji je trajao nekoliko mjeseci. Misao vodilja koju je i na neki način Don Ante Vranković, koji je ovdje župnik, inicirao, je bila da
se ne baziramo samo na muku našeg gospodina, nego da promatrajući svaku postaju križnog puta možemo vidjeti uskrsnuće, jer to svakom laiku koji promatra ove postaje može biti jedna nada i utjeha, jer kad on nekako gleda na svoj život i na svoje životne poteškoće, da ih gleda sa nakanom da zapravo se sve isplati za Kraljevstvo nebesko. Svečanost je započela prigodnom riječju akademske slikarice Ane Marije Boteri, koja je naglasila kako ovaj put križa oslikava Krista obasjanog mističnim svjetlom dok nosi svoju i našu tešku muku. Ona je prava istinska vjernica i samim time njen rad već govori na jedan poseban način. I smatram da bi uvijek zapravo ovakve zadatke trebao preuzeti onaj ko istinski vjeruje u to što radi, ona to jest. Njezin rad je specifičan zbog tog iskustva kojeg je prije imala radeći postaje hiperrealistične, ali ovdje je došlo do jednog pomaka u kojem je ona išla na jedan slobodniji način prikazati Krista koji prolazi muku, ali na neki način je već i uskrsnuo. U njegovom licu vi čitate već i uskrsnuće, odnosno to je jednu nadu koja za svih nas je ključna kad molimo put križa i u ove sve dane razmišljamo o tome, ne razmišljamo samo koliko je teško nositi naše križeve, nego zapravo koja je svrha svega toga skupa. Ivanin rad je možemo reći na nekim počecima traganja nje kao umjetnice, ali mislim da već pokazuje neke znakove u kojem pravcu će to ići, a sigurno je da će uvijek biti utemeljeno na dubokoj vjeri. Moram priznati da mi se ovaj naš novi križni put jako sviđa, da je došlo vrijeme da konačno i mi u našoj crkvi prekrasno je dobijemo križni put koji je dostao na ovako lijepe crkve. Posebno smo ponosni što je taj križni put napravila naša župljanka, naša Ivana, tako da je još vrijedniji jer je napravljen od strane naše aktivne župljanke i svi s kojima sam uspio razgovarati su jako zadovoljni i sviđa im se ovaj naš križni put. Svima nam je jako drago i ovo je put križa kojemu se na neki način baš jako veselimo. I u biti to je jedan duhovni za našu župu i događaj, ali i za u buduće. U biti je jedna duhovna vrijednost koja će nas sve obogatiti kao župljane, kao cijelu župu. Sviđa mi se što je konkretan i što pred njim možemo moliti. Stvarajući ovo djelo svjedočanstva vjere i nade, umjetnica nas hrabro i nadahnuto upućuje na molitvu. Korizma je bogata i korizmenim duhovnim koncertima glazbe. Jedan takav upriličen je prošle nedjelje u Kaštelima pod nazivom Blagoslivljamo gospodina. Slavit ću te dan i noć, idem pred zidi, neka čuju ime Kristovo, neka padnu, slavit ću te. Idem pred zidi, neka čuju ime Kristovo. Jerihonske zidine neka padnu kad čuju ime Kristovo, neka padnu, oh, oh. Slavit ću te dan i noć, idem pred zidine kad čuju ime Kristovo, neka padnu, slavit ću te dan, idem pred zidine kad čuju ime Kristovo. Jerihonske zidine neka padnu kad čuju ime Kristovo, neka padnu kad čuju pjesmu slavljenja, neka padnu, oh, oh. Slavit ću te dan i noć, slavit ću te dan i noć, idem pred zidi, neka čuju ime Kristovo, neka padnu, slavit ću te, idem pred zidi, neka čuju ime Kristovo.
U sklopu proslave Dana grada Kaštela u organizaciji koordinacije Zajednica obnove u duhu svetom Splitsko-makarske nadbiskupije grada Kaštela i udruge Dobri pastir Kaštela, u prepunoj gradskoj dvorani u Kaštel Starom održan je koncert duhovne glazbe pod nazivom Blagoslivljamo gospodina. Pa evo, svake godine povodom Dana grada Kaštela bude organiziran nekakav koncert sa poznatim izvođačima, pa smo došli na ideju, s obzirom da je korizma, da bi bilo puno prikladnije da bude koncert duhovne glazbe u vrijeme korizme nego svjetovne glazbe, i tako je nastao taj cijeli projekt. Gradonačelnik nam je dozvolio i evo, sad smo tu. Poruka je da slavimo gospodina svaki dan u svojim srcima, u svojim obiteljima, u svojim životima, u župama, u našoj zemlji, jer on je Bog koji nas je stvorio, koji nam život daje, koji čudesa radi u našim životima, koji je živ tu s nama i zaslužuje da bude na prvom mjestu u našem životu. Na koncertu su nastupila već poznata imena hrvatske duhovne scene, a svi oni pjevali su više od 2 sata te zajedno s publikom slavili gospodina. Naša poruka je jednostavno da želimo prenijeti kao prvo i mladeži, svima ostalima, da jednostavno kroz duhovnu glazbu čovjek može biti potpun i ispunjen, i to je ono što mi želimo prenijeti. Mislim da je smisao svakog duhovnog koncerta, bar bi trebao biti, da čovjek dođe bliže Bogu. Pogotovo sad u ovom vremenu, smisao svake i molitve i pokor i posta može jedino biti da čovjek bude bliže Bogu. Ako je neki drugi smisao, onda to već nije dobro. Onda usto, ako se poveže neka humanitarna akcija, to je onda super kombinacija. U ime Bože pobjede sam tu. Dobili smo poziv od organizatora. Drago mi je da možemo sudjelovati na ovakvom nečemu, i Bog je providio tako da ovo je jedini slobodni termin u kojem sam ja slobodan, tako da evo, tu smo večeras i drago nam je zbog ljudi, i znamo da je i Dalmacija u potrebi i da je ovaj grad na poseban način obilježava cijeli dan grada danas, pa mi je drago da možemo ponuditi duhovni program, a ne samo svjetovni nekakav, i tako obilježiti dan grada. Drago nam je vidjeti da se neke stvari pomiču, da postoje ljudi koji su se ohrabrili ući u jednu avanturu organizacije ovakvih događaja. Mislim da su takvi događaji potrebni. Potrebni su mladim ljudima, potrebni su obiteljima, starijima, potrebni su zapravo onoj generaciji koja dolazi iza nas, i mislim da je to nešto što ćemo njima ostaviti, a bit će im jako korisno i velik blagoslov. Hajde Isuse Marija! Koncert je molitvom otvorio Kaštelanin Don Mijo Grozdanić, koji je kazao kako mu je drago da se Dan grada Kaštela slavi na ovakav način. Ulaznice su se besplatno preuzimale nakon nedjeljnih svetih misa u kaštelanskim župama, u župi Gospod Anđela u Trogiru i župi Gospod Zdravlja u Splitu. Posjetitelji su mogli dati dobrovoljne priloge za troškove organizacije koncerta, a sav suvišak ići će za pomoć potrebitima. Kaže, nema veće ljubavi od one kao položiti svoj život za svog prijatelja. Hvala ti, Oče, što si tako ljubio sve nas, što si ljubio ovaj svijet, što si toliko predivan, što su tvoja djela toliko predivna. Hvala ti što si samog sebe predao za nas. Daj, uzmi ta naša kamena srca, daj nam srca od mesa.
nauči nas ljubiti onako kao što ti ljubiš. Daj nam da iz ove dvorane večeras izađemo kao novi ljudi, nove osobe. Gospodine, ovdje smo da ti predamo naša srca ovako kakve jesu, ti daj ono srce od mesa. Imamo samo prazne ruke, ali imamo vjeru i puno volje da nas Gospodin mijenja. Pa evo, zavapimo sada ovom pjesmom, neka ona bude stvarno molitva iz dubine našeg srca. Ured za pastoral mladih Splitsko-makarske nadbiskupije organizirao je katolički turnir u hokeju u sportskoj dvorani nadbiskupskog sjemeništa u Splitu. Ured za pastoral mladih Splitsko-makarske nadbiskupije u suradnji s hokej klubom Spartanac Split pod vodstvom Nikole Barbarića organizirao je katolički turnir u hokeju u sportskoj dvorani nadbiskupskog sjemeništa u Splitu. Na početku turnira sve prisutne pozdravio je ravnatelj nadbiskupskog sjemeništa don Edvard Punda, koji je ujedno predvodio uvodnu molitvu u turnir. Osjetila se prava sportska energija i euforija. Ovaj turnir u hokeju nije se igrao na ledu, već na običnoj površini u tenisicama i sportskoj odjeći, poput malonogometnog turnira. Cilj je igre okupljanje i druženje srednjoškolaca, studenata i mladih do 30 godina. Na turniru je sudjelovalo 11 domaćih ekipa, a sudjelovali su i muškarci i žene. Ekipe su sastavljene od 3 igrača i jednog golmana. Utakmica se igra u 2 poluvremena u trajanju po 15 minuta. Natjecanje su sudili profesionalci iz hokej kluba Spartanac Split. Pobjednici turnira bili su studenti Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Splitu iz Njemačke. Nagradu za fair play zasluženo je osvojila mješovita ekipa hrvatskog nadzemlja, a za najboljeg igrača turnira proglašen je Marijan Luetić iz redova Spartanca. Na kraju turnira završnu riječ održao je povjerenik za mlade don Mihael Prović, koji je zahvalio svim igračima, pobjednicima te svima koji su pomogli pri organizaciji prvoga katoličkog turnira u hokeju. Pobjedničke ekipe nagrađene su peharima i medaljama, a sve momčadi uspomenom o sudjelovanju na turniru. Nakon natjecanja za sve je sudionike upriličeno prigodno druženje. Sudionici su izrazili zadovoljstvo ovakvim sportskim događajem, te su posvjedočili da su kućama otišli oplemenjeni novim i predivnim iskustvom za koje se nadaju da će se uskoro ponoviti. Preporučamo vam nekoliko knjiga. Verbum je objavio zbirku dječjih slikovnica Lijepe priče za laku noć. Ove 3 prekrasno ilustrirane slikovnice i zanimljivo ispričane biblijske priče odlično su sredstvo za upoznavanje najmlađih s ključnim biblijskim likovima i važnim događajima povijesti spasenja. Zbirka slikovnica je objavljena u kvalitetno tiskanom tvrdom uvezu, a prekrasne ilustracije potaknut će maštu svakoga djeteta te ga uvesti u bogatstvo 1000-godišnje kršćanske tradicije. Kršćanska sadašnjost objavila je knjigu Gabriela Morta, Anđeli i vragovi. Najpoznatiji katolički egzorcist u ovoj knjizi piše o izazovnoj i ujedno malo poznatoj stvarnosti kršćanske vjere, egzorcizmu u obliku odgovora na pitanja. Ta se pitanja najčešće postavljaju njemu kao egzorcistu ili se pak pojavljuju u javnosti, a s druge strane on odgovara na pitanja koja su mu postavili psihijatri za vrijeme javnih susreta. Evo samo nekih pitanja na koja odgovara otaca Mort. Koja je razlika između vraća i egzorcista? Je li grijeh ići gatarama iz karata? Vjeronaučna olimpijada i natjecanje iz vjeronauka za vjeroučenike s područja Splitsko-makarske nadbiskupije održat će se u petak 9. ožujka u osnovnoj školi Josip Pupačić u Omišu. Zajednički program počinje u 9 sati. Na vjeronaučnoj olimpijadi sudjeluje 20 osnovnoškolskih ekipa, a na natjecanju iz vjeronauka 12 srednjoškolskih ekipa koje su ostvarile najbolje rezultate. Na natjecanju će sudjelovati i 3 ekipe iz osnovnih i 2 ekipe iz srednje škole iz Hvarske biskupije.
U crkvi Svetoga Andrije na Suđedru u Splitu od 12. do 17. ožujka pod geslom Tko ima uši neka čuje, održat će se četvrto danonoćno čitanje Biblije, kojemu će pristupiti 220 čitača. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras. Do sljedećega utorka u isto vrijeme. Lijep pozdrav!